U ponedjeljak je sazvan sastanak u Vladi Republike Hrvatske, točnije u Ministarstvu pomorstva, prometa i infrastrukture, na kojem će sudjelovati gradonačelnik Dubrovnika Andro Vlahušić i predstavnici Excelsa Nekretnine. Naime, 7. srpnja ovom trgovačkom društvu istječe odobrenje za rad žičare, pa se gradonačelnik obratio mjerodavnom tijelu, odnosno Ministarstvu prometa. Oni se kao ministarstvo nalaze u problemu oko izdaju licencu za sigurnosni rad, tada znamo da na neki način ministarstvo podržava ideju da žičara radi bez koncesije. Dubrovačka žičara jedini je koncesionar koji ne plaća koncesiju za koju je ista predviđena zakonom, ističe Vlahušić. Excel za nekretnine ne mogu biti iznad zakona, ne mogu biti iznad države. Ovakva situacija traje već 6 godina, naglašava Vlahušić, i kao takva nikome ne odgovara, stoga je potrebno pronaći neko kompromisno rješenje. Osobno se zalažem da koncesija bude po pravnoj proceduri koju ima, ne mora biti 50 godina, može biti na kraće, ali u svakom slučaju prihod građani Dubrovnika trebaju imati od žičare. O iznosu godišnjeg prihoda koji bi grad ostvario naplatom koncesije gradonačelnik progovara. Prihod žičare mi smo planirali iznosu negdje od 5 do 7 milijuna kuna, ovisno koliko će biti koncesijska naknada i ovisno kakva je cijena karte. Iako je takav prihod dugoročno gledajući ogroman, nije samo, kako kaže Vlahušić, to u pitanju, već i poštivanje grada i njegovih građana. Ovaj grad treba održavati ne samo povijesnu jezgru, treba održavati i padine Srđa, treba održavati čistoću cijeloga grada, treba održavati i Lokrum i Kalamut i Lafite, cijeli taj pogled panoramski, i to radimo iz proračuna grada koji uzimamo od poreza. Neko da uzme ekstra profita, da ne plaća ništa, je sramotno. Ovom prigodom istaknuto je kako navedenim postupanjem trgovačko društvo oštećuje proračun grada Dubrovnika, jer je naknada od koncesije isključivo prihod proračuna jedinice lokalne samouprave na čijem se području žičara nalazi.